riječima. Zahvaljujem svima što ste došli i zahvaljujem gospođi Roberti Pamić Kontošić što me pozvala i cijelom timu i neizmjerno mi drago što sam ovdje. Došla sam ispričati svoju priču koja traje još od 2000. godine. Naime, zaljubljena u more, rođena na moru, što da vam kažem, eto, krenula je moja priča i slike govore više od riječi. Sad ćemo početi. I uz ove slike jedne tvrđave koja me fascinirala, još kad sam bila mala i šetala sam Verodelom i uvijek sam je pogledala u kakvom je stanju, nisam ni znala da ću tamo završiti. Eto, ovo je sada originalni crteži koji smo našli u Beču, znači to su dva topa gore i ona je tako izgledala do malo prije. Sa jednom rupom unutra i ovo je u biti jedan cijeli video koji govori o tome što smo napravili u zadnje vrijeme. Naime, mi smo započeli još prije ove tvrđave, suprug, ja i djeca su bila naravno s nama i mi smo započeli u Pontiželi u jednom malom akvarijuću koji smo napravili 2000. godine, ovdje smo se preselili 2002. godine i tako uglavnom samo smo radili jer ja sam paralelno radila u institutu Ruđer Bošković 8 godina, moj muž u javnobilježničkom uredu, tako da smo ovo radili dodatno. A imali smo poslije zaposlenog jednog biologa ili akvaristu ili tako dalje. I naša priča u biti teče, evo ovo, zadnjim kadrovima sada za ovu godinu. To su bile pripreme za 2018. Kako vidite, to je bilo dosta zahtjevan projekt koji je trajao 10 godina. Zaista 10 godina od same ideje pa do realizacije. Jer znate i sami kako ovoga je kod nas dosta teško sve skupa. Naime, morali smo raditi sa konzervatorima. Mislim da svi oni koji rade s konzervatorima znate o čemu pričamo. Ako im postavite neki zahtjev, dobit ćete odgovor za godinu dana. Tako da je to sve skupa trajalo 10 godina. Ali evo, mi smo pokrili rupu. Kao što sam rekla, nisam rekla, ali tvrđava je vlasništvo grada Pule, a sve ostalo je vlasništvo akvarija Pula d.o. Sada. Evo, ovo je jedna kupola koju smo gore digli, znači nismo dobili nikakve projekte. Da, svi me pitaju da li dobivamo neke evropske projekte. Trebali bismo dobiti neki evropski projekt, po moje, pogledajte, imamo kulturnu baštinu, prirodnu baštinu, edukaciju, sve što bi trebalo dati je da se dobije jedan evropski projekt. Međutim, nismo uspjeli nego samo za kornjače. Za kornjače smo dobili, isto kao NGO, znači kao Morski obrazovni centar, jer imamo i udrugu, ali u biti kao akvarij Pula ili obrt koji smo prije imali ili DO, nismo uspjeli dobiti, to jest ne možemo zbog toga što je to vlasništvo grada Pule, jednostavno morate raditi zajedno sa njima, a oni nekad imaju neko drugo prvenstvo, a ne samo tvrđavu, akvariji ili tako dalje. Evo, ovo je znači ti bazeni, vjerovatno ste pogledali, znači to su tri bazena sad nastala 50 kubika, koji smo smjestili u tu rupu na svakom jednom katu, se nalazi sada najveći bazeni koji imamo, sve zajedno imamo 300 kubika, prije smo imali 150, znači poboljšali smo za 150 kubika i tvrđava izgleda sasvim drugačije nego inače, što je izgledala naravno. Evo, ovo je sad ovaj zadnji projekt što je bio. Ja sam ovdje samo htjela pokazati još kako je to bilo kad smo mi došli unutra 2002. godine. Znači sve je započelo ovdje u tvrđavi 2002. kao mali obiteljski obrt s malo zaposlenika, s malo posjetitelja i mnogo entuzijazma. Naime, šta reći o tom početku? Može se slike samo govore o tome kako je to započet kad nemaš
ništa. U stvari nemaš niti novaca, nemaš niti, ne znam, djelatnike, nemaš... Prostor smo imali, ajde, prokišnjava, ne možeš ga koristiš baš puno, sve je u takvom jednom derutnom stanju. Onaj koji nas je došao pogledati, mislili smo da smo malo onako, što su to radimo. Međutim, ta nekakva naša ideja, odnosno jedna upornost rezultirala je danas sa ovakvom tvrđavom. Znači, još uvijek je malo trgovačko društvo, danas imamo 20 djelatnika, dobro stojim ja, da. Preko 150 posjetitelja godišnje, još uvijek mnogo entuzijazma. Moram reći mnogo entuzijazma zato što mi mijenjamo stalno nešto, neko ko nas prati zna o čemu govorim. Znači ono od početka uvijek se mijenja. Sad se mijenjaju stari bazeni, nova tehnologija nastaje, mi je mijenjamo, stavljamo rasvjetu novu. To je puno ljepše ovoga. Ne možemo niti pričati o tome kako je bilo prije, kako je sada. Znači biti jedna non-stop priča koja stalno se mijenja, koja je stalno u jednom gibanju. Da li ću ja to danas, da li ću to krenuti. Eto, možda neću danas sada pričati previše o sebi, jer možda više da kažem o akvariju, jer akvari me je, znači, nije me nosio s tim da ja ću tu sada prikazati neke životinje i sada, ne znam, sad ću ja zarađivati za tu hobotnicu ili malog morskog psa, raka ili tako dalje, nego vodila me je jedna druga vodilja, o tome da akvariji su nešto više. Znači, nije samo sad jedna komercijalna zarada. I to su te tri temeljne aktivnosti koje se akvarij Pula od uvijek usmjeravao. To je znači edukacija, popularizacija znanosti i konzervacija. Kao što vidite, vjerojatno ste bili prisutni možda na našem puštanju Kornjača koje se odvija svake godine u 6. mjesecu. Naime, tada je svjetski dan morskih kornjača, pa onda u biti puštamo one kornjače koje smo izliječili te godine. Eto, tu pokazujemo jedan drugi akvarij, to nije naš, ali od nekadašnje prakse izlaganja pojedinačnih organizama prema taksonomskom klasifikaciji, danas nastojimo što vjernije ponašati prirodni okoliš i životnu zajednicu organizama koji se izlažu. To je biti cilj svega. Ako već koristimo životinje, onda barem neka žive onako kako bi trebala živjeti i da mi u biti preko njih učimo što se dešava u našem moru. Edukacija je jako bitan dio, tako da po tome posvećujemo jako puno prostora i naših djelatnika. Dakle, moraju raditi na tome. I ozbiljan pristup edukaciji je omogućuje pozicioniranje akvarija u edukativne društvene korisne institucije. Edukacija u akvariju ima veliki potencijal u širenju znanja jer je prisutnost živih organizama iznimno poticajna i predstavlja potpuno drukčiji pristup od formalnog obrazovanja. To smo i sami vidjeli, tako da je to zaista istina. I razumno da posjetitelja nije jedini smisao postojanja javnih akvarija. Naime, napredak društva, brizi za okoliš i živi svijet odražava se i u promjeni glavnih prioriteta u radu javnih akvarija. Naravno, tu je jako bitno podizanje javne svijesti, o potrebi zaštite i očuvanja prirode. Puno je učinkovitije u javnom akvariju jer posjetitelji iz prve ruke doživljavaju stanište i životinje koje su u opasnosti te se lakše stvara emotivna veza i interes kod posjetitelja. To smo tako vidjeli, tako da je to zaista istina. Akvariji, naravno, moramo voditi brigu i o zaštiti određenih organizama. Dakle, to je konzervacija. Te konzervacijske aktivnosti postoje sve važniji i vidljivi aspekt djelovanja javnih akvarija i to ne samo kroz informiranje javnosti o problemima očuvanja danas živućih vrsta, nego i kroz direktno djelovanje. Tako da, moj pristup sadašnjem razvoju akvarija također će se mijenjati, jer
ono što smo do sada napravili, to je nekakva zoogeografska geografska podjela u akvarijima i po staništima. Međutim, mislim da je jako bitno prikazati tematski dio, stoga ćemo ove godine imati jednu izložbu o korenom grebenu, tako da ćemo to započeti tako tematske izložbe ove godine. Dakle, konzervacijske aktivnosti u akvariju su ex situ, in situ razmnožavanje koralja, razmnožavanje ugroženih vrsta riba, rehabilitacija velikih morskih kralješnjaka kao morske kornjače. Evo vidimo ovdje naš centar. Naime, još u Puntiželi dobili smo kornjače na oporavak. Nismo znali ništa o tome, međutim sada smo se itekako ovoga naučili. Imamo veterinarku u Zagrebu, na veterinarskom fakultetu, tako da jedan dobar tim, djelatnici koji znaju što rade, sve to jako potrebno da u biti dolazite do nekog tako većeg cilja. Eto, izliječimo svake godine od 10 do 15 morskih kornjača, dajemo i također rehabilitiramo je u Nacionalnom parku Brijuni, tako da i tamo imamo trenutno sada dvije kornjače i od tamo također se kornjače puštaju u more. Evo, to su naše aktivnosti svakodnevne u akvariju što se tiče kornjača. To je u biti jako, jako puno posla. Također imamo dosta često ljudi pitaju, u stvari nije mi jasno što mi radimo tamo. Misli se da mi samo hranimo životinjice, ribice i da je to u biti naš posao. Međutim, ne znam što da vam kažem, to je toliko veliki posao, to je tako strašno puno posla, da jednostavno morate doći pa vidjeti šta to znači. Znači, ako imate neke mali akvari doma, onda svi kažu, aha, znamo šta to znači, jedan mali akvari, a kamoli ovako puno akvarija, puno životinja, svaka životinja nosi svoju potrebu hranjenja. Dakle, tu smo sve trebali naučiti. Počeli smo sa srdelom, počeli smo, ne znam, s nečim vrlo jednostavnim, na kraju, nema kraja u stvari, uvijek morate učiti dalje, dobivate nekog novog organizma, onda morate vidjeti s čime se hrani, kako se hrani, gdje će, s kim će biti, s kim će živjeti. Vrlo često imamo sastanke ponedjeljkom ili utorkom i onda vidimo da li neka riba voli biti tu gdje je, da li možda se svađa s nekom drugom, da li ovo, da li ono, uglavnom tu je jako puno posla. Evo, tu smo sa tim kornjačama, još centar za oporavak morskih kornjača, kako izgleda, a imamo i naše buduće planove, naravno. Dakle, to je jedan veći zahvat, ponovo, zato što svaki akvarij koji je velik, u biti treba imati takav isti backstage. Mi za sada imamo nešto karantena, ali nije to tako kao što bi trebalo biti. Tako da, eto, to je naš plan ove godine. Ja se nadam da ćemo riješiti te karantene i eksperimentalni uzgoj, te produkcija hrane, to imamo. Male hrane, znači ovi mali sitni račići, plankton, fitoplankton, zooplankton. To je tvrđava kako bismo htjeli da izgleda, međutim, nije samo nas. Znači, mi moramo, moj posao je također rad s arhitektima, građevinarima. Isto tako moram, na samom početku ja sam mislila, sad će to biti, ne znam, sad ću ja morski biolog, pa ću roniti, pa ću uzeti organizme. Dakle, apsolutno ništa nije bilo ono što sam si ja zamislila. To je bilo skasim sve nešto drugo. Jako sam morala učiti o građevini i u Puntiželi i ovdje, tako da mogu reći tek sada si tu i tamo dozvolim da mogu ići na teren kad hoću i da mogu si dozvoliti neke stvari koje prije nisam si mogla uopće dozvoliti. Evo, ovako bi trebalo izgledati fort. Ulaz u fort trebamo napraviti ove godine. Ovo je baterija San Giovanni, inače poznata nama svima kao terasa Verudela. Tu su isto bio disco i gore je bio kod disco 33, ako se sjećate, stariji znaju. I u biti mi imamo sad jedan dio, imamo praktikume ovdje, imamo plavu školu, nisam rekla, to sam isto
si zamislila, jer ako ne opstane akvarij, ako dođe nekakav sea life ili ne znam netko, onda ovoga, imat ćemo barem edukaciju, to sam mislila, pa ćemo opstati. I tako da ovdje imamo jedan dio lijevi, ovdje baterije i ja bih htjela da, da nju napravimo kao akvarij 2. Tvrđava Fort Verdela bila bi originalna jadranska, mediteranska, a ovo bi bilo jedna egzotična, egzotični akvarij. Evo. Yeah.